U područnoj osnovnoj školi Tabaci u toku su radovi na sanaciji i zamjeni dotrajalog krova škole, gdje se zbog prokišnjavanja nastava godinama odvijala u neuslovnim prostorijama. Realizacijom ovog projekta učenici i nastavno osoblje konačno će dobiti bolje uslove za rad i boravak u školi. U inicijativu roditelja područne škole Tabaci, koja je u sastavu osnovne škole Puračić, i prilikom obilaska škole utvrdili smo da konstantno dolazi do prokišnjavanja ove naše našeg objekta i učenici su time ugroženi s tim da vrlo često dolazi do raznih prokišnjavanja, onda mora se prekidati nastava. Mi smo u saradnji sa organizacijom World Vision i naravno mještanima mjesne zajednice Tabaci došli na ideju da ovaj naš krov zamijenimo sa limenim i naravno uz aktivnosti svih nastavnika osnovne škole Puračić i evo građana mjesne zajednice Tabaci, projekat je pokrenut. Svoj doprinos na ovom projektu, pored nastavnika i direktora škole, dali su mještani mjesne zajednice Tabaci novčanim prilozima i fizičkim radom. Uz ovakve primjere, ja mislim da možemo puno toga postići u mnogim školama, gdje svi znamo da je financijska situacija i u ministarstvu i u našim institucijama na nekom vrstu kolapsa, gdje ne možemo baš dobiti neka velika materijalna sredstva, ali naravno da učenici moraju imati adekvatan prostor, higijenski kako i bezbjednosno, da nema nikakvih problema, pa mi nastojimo evo, da pokažemo i našim primjerom da se može dosta toga postići. Ovakvih i sličnih projekata u centralnoj i područnim školama bit će i u narednom periodu. Uz uređenje školskog dvorišta, učionice i drugih školskih prostorija, učenicima će se, kako je istakao Jasmin Osmanović, direktor osnovne škole Puračić, kontinuirano stvarati bolji i kvalitetniji uslovi za boravak, rad i učenje uz pomoć nadležnih institucija, lokalne zajednice i humanitarnih međunarodnih organizacija.